domovine, mi imamo i tu ustavnu, ali i moralnu obvezu učiniti upravo to. Učiniti hrvatski narod konačno jednakopravnim ovdje u Bosni i Hercegovini. I na posljedku, dragi prijatelji, u Hrvatskoj me često pitaju što će biti moj prvi potez kad postanem predsjednicom Republike Hrvatske. Naravno, nazvat ću premijera, tražit ću tematsku sjednicu vlade i raspravit ćemo o svim tim pitanjima, o stanju države i nacije. I kao što sam rekla, pozvat ću ih i prozvat ću ih na odgovornost. Neću šutjeti, neću brinuti o svom rejtingu, nego o rejtingu svoje države. I tražit ću od premijera i vlade, ako ne mogu, ako ne znaju dalje, neka izvole spakirati stvari i otići, idemo raspisati izbore, idemo prepustiti vladu i državu vodstvu koji ima hrabrosti, koji ima snagu, koji ima vjere u svoj narod i svoju državu i koji zna povesti Hrvatsku u prosperitet i u bolju budućnost. 28. prosinca bit će ključan datum za našu budućnost. To nam je prilika da ponovno preuzmemo sudbinu svoje Hrvatske u svoje ruke. I zato vas pozivam, dragi prijatelji, pridružite mi se, izađite na izbore, nemojte dopustiti da vas obeshrabri broj DKP-a ili birališta. Izađite, ustrajte na svom pravu da date svoj glas za bolju Hrvatsku. Pridružite mi se u tom pokretu za bolji život u boljoj Hrvatskoj, za prava hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, a time i bolju Bosnu i Hercegovinu. Sretan vam Božić! Hrvatske demokratske zajednice pozivam da nam se pridruži ovdje na pozornici i da zajedno u ovom prekrasnom ozračju pod svodovima Hrvatskog doma Hercega Stjepana Kosače u Mostaru zapjevamo Moju domovinu. Svaka zvijezda sija za tebe.